Suspenzor. U srijedu je Svjetski dan sporta obilježen i u Sisku, a središnja proslava održana je u popodnevnim satima na Trgu Hrvatske državnosti. Kiša je prijetila, no samo nakratko, te svečanost pomaknula pola sata prema večeri. Nakon predstave koju su izveli učenici osnovne škole Viktorovac, kao što i priliči županijskom radiju, prvi su nastupili karataši karate kluba Svetog Lovre iz Petrinje, a s nama kao prvi u današnjem suspenzoru Mladen Škrinjar, trener i voditelj karate kluba Sveti Lovro Petrinja. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan svima slušateljima Radio Kvirinusa. Kako to da ste se uključili u ovo obilježavanje Svjetskog dana sporta u Sisku? Meni je bilo neizmjerno drago što se konačno naš susjedni grad sjetio nas Petrinjaca, jer mi imamo pregršt sportaša vrhunski u svim segmentima, svim granama, a pogotovo u našem borilačkom sportu. Smo mi jedini borilački klub koji radi na području grada Petrinje još davnih 70. godina. Evo do dan danas je održao ovu tradiciju. Ima puno poklonika, rekreativaca i profesionalaca u našem borilačkom sportu i na poziv naših voditelja za sport i kulturu mi smo se odazvali, a ujedino i svjetsko obilježavanje sporta i za našu Republiku Hrvatsku i za našu županiju i grad. Tu je ova prilika bila da se nađemo svi zajedno objedinjeni kao jedna cjelina, da povučemo i privučemo što više mladih, da vide šta u stvari naši borilački sportovi predstavljaju, da nije to samo nekakvo ozljeđivanje i nasilnici, da su to pravi nježni ljudi i majstori u svom borilačkom sportu. Što su gledatelji koji su nazočili ovoj priredbi imali priliku vidjeti s vaše strane? Evo, s naše strane mi smo pokazali u osnovi prvo učeničko, znači postolje kako bi se i okosnica, znači svejednog borilačkog sporta, od nožnih i ručnih tehnika koje se znači u osnovnom dijelu početničkom rade kao prva i osnovna stepenica za daljnje napredovanje i djelovanje u klubu. Znači kad se savlada taj prvi dio, ili mi popularno volimo reći prvi Q, onda nastupaju znači puno žešći treninzi, zahtjevnije ručne i nožne tehnike koje naravno praćene godinama treninga dolaze do svojih i majstorskih rezultata i zvanja. Nakon toga smo imali prikaz jedne majstorske karte Gion, naša već jako više odlikovana Nika Podić, moram je naglasiti, se iskazala ovom prilikom i pokazala je ovdje na našem tatamiju pred publikom, odradila je odlično, bez greške, čak bi mogla i srebrnu medalju sigurno svoj trener će je dati. S time da smo u nastavku prikazali znači element naše semi-kontakt borbe, jer mi smo Shotokan stil, gdje je semi-kontakt, znači kontakti u tijelu u pola snage, to bi trebalo znači u glavu strogo zabranjeni ili djelomično naglašeni. U nastavku nakon toga prikazali smo jedan ovako malo egzibicijski element u borilačkom sportu. Ipak je to japanska samurajska borilačka vještina koja ima i svoje elemente, znači prikaza samoobrane, obrane i napada sa tada hladnim oružjem, znači može se upotrijebiti i za policijske i vojne ilustracije, tako da smo malo publiku htjeli zadiviti tim našim znanjem. Evo, zahvaljujem se ovoliko od nas što smo mi prezentirali, nadamo se da će se u buduće nas se sjetiti, mi ćemo se rado odazvati. Ono što surferi mogu vidjeti na vašoj Facebook stranici, a svakako i na stranici Kvirinus radija, su brojni nastupi koje imate u posljednje vrijeme i to uspješni nastupi. Gdje ste nastupali u posljednje vrijeme i što slijedi u budućem nastavku u ovom bližem? Evo, ja sad osvrt neću biti baš preprecizan, ali zaredalo nam se evo sad u ovom prvom polugodištu, znači mi zovemo prvo polugodište, gotovo smo vezani sa školom i onda školskim praznicima, tako i radom u dvoranama, jer nemamo svoje vlastite dvorane nego posuđenu dvoranu od druge osnovne u Petrinji, gdje jednostavno znači obavezni smo kako škola i korigira svoje praznike i polugodišta, tako mi u stvari ostvarujemo treninge. Na tome, znači elementu u pojasu smo pokazali jedan zavidan doprinos u rezultatima, da nam je jedna izvrsna generacija osvojila, evo sad ću nas spomenuti, Nedališće 2 puta, tu smo imali pregrš medalja, zatim smo imali Mala Subotica u Čakovcu, isto pregrš medalja, otvorni kup u Vukovaru, gdje smo mi uvijek dobro pozvani i dobro došli, ipak je to petrinjski pobratinski grad, tu smo osvojili isto pregrš medalja, Croatia kup
to je sada evo bio prošli vikend u Trnskome, to je jedan najjači karate turnir općenito u Hrvatskoj, to je čak novčane su nagrade, gdje naše juniorke, kadeti, učenici su od znači 9 polaznika došli sa 7 odličja, da je rezultat pokazan više nego vrhunski. Znači mi bi tu rekli, tu se sad vidimo gdje smo. Znači ili smo nešto uspjeli ili nismo ništa. I meni je kao treneru i drugim trenerima i upravi kluba prevelika čast što smo imali tako odlične rezultate. Znači naš rad i njihov rad je konačno doprinos u tom velikom trudu i evo sada se vidimo u subotu 1.6. na otvorenom kupu u Sisku, kup Sisak, tako da računam da ćemo i ovdje, ako ne dobre rezultate, ali dobru borbu pružiti u svakom slučaju protivnicima. Hvala lijepo. Hvala i svim slušateljima Quirinus Radio. A s čime su se predstavili predstavnici kickboxing kluba Sokol Sisak, reći će nam jedan od trenera, Amir Kantarević. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, mi smo danas prikazali svoje simultivne borbe koje inače odrađivamo u klubu i s kojima nastupamo na takmičenjima, uspješno nastupamo na takmičenjima. Sad trenutno se pripremamo za nastojeća takmičenja, imamo puno uspjeha, puno takmičara koji su osvajali zlatne medalje, znači kao najbolji borci na turnirima. Danas smo prikazali znači simultivne borbe od najmanjeg uzrasta do najvećih, od 23 kg pa do 90 i nekog kilu. Tako da smo dali sve u sebe i prikazali ljudima kako se mi pripremamo i kako odrađujemo svoje treninge. Naročito ova posljednja borba je bila dosta žustra. Pa naravno, mi prezentiramo, svaki sparing mora imati svoj određeni efekt koji prikaže borcu, znači kako se dešava u stvarnosti, znači kako se u ringu osjećati i da svaki borac osjeti taj udarac, a da ga zna znači i da mora znati da primi udarac, a tako i naravno da zada udarac. Naši borci su pripremljeni na sve, znači uz mnoge treninge i teške naporne radove. Mi njih pripremamo tako što imamo dosta sparinga sa različitim uzrastima, različitim kilažama i tako. Ljeto je blizu, no ljeto je daleko. Što Sokol očekuje u ovom bližem periodu? Za nas nema pauza ni ljeti, ni bilo koji period, ni zimi, ni ovim ostalim periodima. Znači mi se pripremamo, još više aktivnije se pripremamo. Mi moramo pratiti treninge i moramo pripremati se za nastojeće takmičenja, znači koja su pred nama. Imamo jako puno, kao što sam naglasio, imamo uspjeha, znači mi moramo nastupati na sve jednom takmičenju da bi pokazali uvijek da smo spremni, da nismo znači odlutali negdje, da smo znači da radimo u biti. Kao što sam naglasio, imali smo takmičara koji su relativno uspješni iz svake borbe, sve uspješnije i uspješnije. Znači imali smo 2 takmičara koji su prvaci Hrvatske, imamo dosta ženske populacije koji su osvajali zlatne medalje. Bili su na jakom Open turniru u Karlovcu, znači međunarodno takmičenje gdje je nastupilo 830 natjecatelja, gdje smo pokazali vrlo uspješne rezultate, znači zlatnih medalja, imali smo 14 medalja, od toga 8 zlatnih i tako. Znači dosta smo, sad zadnje takmičenje je bilo u Bibinji, imali smo od 6 natjecatelja, znači imali smo 3 zlata i 3 srebra. Vrlo dobro rezultate. Tako da i dalje očekujemo, a vjerovatno i drugi od nas dobivamo pozive, znači i od nas očekuju da mi i dalje sudjelujemo u tim takmičenjima i naravno da osvajamo te medalje i pehare i tako dalje. Neka bude tako, hvala lijepo. Hvala vama. Ako ste jesenas bili s nama, onda ste čuli detalje kako se bodybuilder priprema za razna prvenstva, a Marko Barić u međuvremenu postao je apsolutni juniorski prvak Europe u bodybuildingu i on je nastupio u Capragu u srijedu i imao je što reći. Za početak dobar dan. Dobar dan i pozdrav svim slušateljima. Recite nam kako je došlo do tog, mogu reći, ogromnog, spektakularnog uspjeha. Pa dakle, kako smo rekli, na jesen isto također kada smo se vidjeli, kada smo razgovarali, radilo se o mome prvom nastupu na jednom većem natjecanju i o mome prvom nastupu za hrvatsku bodybuilding reprezentaciju, u koju sam ušao s time da sam bio također apsolutni prvak na državnom prvenstvu 2012. godine. Taj uspjeh sam također ponovio i ove godine, 2013. gdje sam također u Zadru osvojio titulu apsolutnog juniorskog prvaka države. Vikend nakon toga, od 1. do 6.5. se u Sante Suzani, točno u Španjolskoj, održalo europsko prvenstvo u bodybuildingu za juniore, za žene, za masterse i ostale kategorije koje spadaju pod to.
gdje sam, kao što sam već rekao, za hrvatsku bodybuilding reprezentaciju osvojio prvo mjesto u svojoj kategoriji juniori preko 75 kg i gdje sam također osvojio titulu apsolutnog europskog prvaka u bodybuildingu, što je jedan od najvećih rezultata, znači jednog sportaša pojedinačnog na prostoru, znači grada Siska i Sisačko-moslavačke županije i jedan od najvećih uspjeha za hrvatsku bodybuilding reprezentaciju. I sada dalje slijedi, moramo vidjeti, još neke stvari su u dogovoru, pregovoru. Definitivno, znači je službeno da se ovo mogu javno pohvaliti da je bodybuilding postao olimpijski sport, da bi se 2015. godine trebalo održati olimpijske europske igre u bodybuildingu, gdje sam također ovim plasmanom osvojio kao, to su ajmo reći kao bila i kvalifikacija za olimpijske igre u bodybuildingu. I sad sljedeći plan je svjetsko prvenstvo u bodybuildingu na koje ću ići dakle tek sljedeće godine, pošto sam sljedeće godine još junior, jer napunjavam tek onda 23 godine, a cijele te juniori su do 23 godine i onda planiram ponoviti ovaj europski uspjeh. Ima li vremena za odmor? Ne, nikada. Nema. Iako je, ajmo reći, prilično daleko, radi se znači nekih godinu i pol dana, ali ajmo reći da za jednog ovakvog vrhunskog sportaša, ovako jedan vrhunski sport, da je godina i pol dana gdje se može postići vrlo mali, ali vrlo veliki i dobar napredak. Impresivno i sretno u nastavi. Hvala vam puno. A nakon sportova koji ipak traže malo ratničke krvi, imali smo prilike pogledati i jedan, zovu ga odavno bijelim sportom, a s nama je Igor Božičević. Mi smo se pola godine sreli, sada u nekom drugom kontekstu. On je direktor Silaksa i ovdje je bio voditelj prezentacije, što smo imali prilike vidjeti, a prije svega dobar dan. Pa dobar dan tebi, slušateljima Radio Pirinusa. Danas smo ukratko prezentirali školu tenisa koju u Silaksu već godinama prakticiramo i sa dosta uspjeha, rekao bih, i sa dosta polaznika. Na mini terenu smo prezentirali osnovne udarce forehand, backhand i volej. Također smo dozvolili da normalno probaju svi zainteresirani. Vidim da ima dosta djece koje se sviđa tenis kao igra, što je potpuno razumljivo. To je jedna igra gdje je izuzetno bitna vještina i izdržljivost, a nema kontakta za razliku od ovih prethodnih sportova koji su bili demonstrirani. Tako da veliki broj ljudi se lijepo se snalazi u tom sportu zato što jednostavno, ajmo reći, malo je bez grubosti. Kako je radno vrijeme za tenis i kada mogu doći ljudi, radite li vikendom? Pa, teniski centar Silaks radi svaki dan, ali škole tenisa u pravilu organiziramo kroz radni tjedan sa polaznicima, znači i sa djecom i sa odraslima rade kvalificirani treneri, to je viši sportski trener Goran Huskić, također učitelji tenisa Jovan Glijaković i Mirko Rončević. Ukoliko ima potrebe nekad sam uskočim ili sam imam licencu za rad sa svim polaznicima, tako da od 8 do 16 sati u pravilu radimo sa osnovnom školom i srednjom školom, a odrasli mogu i nakon toga vremena, znači do 22 sata je teniski centar otvoren, tako da ovom prilikom pozivam sve zainteresirane da se jave. Htio bih naglasiti još da nije nešto nužno opreme potrebno za sam početak, zato što mi posjedujemo apsolutno sve što treba, i loptice i rekete, i polaznike je potrebno samo dobra volja i ja vjerujem da nakon kratkog vremena će se svi zaljubiti u taj sport. Hvala lijepo. Molim lijepo. I za kraj malo ragbija, ragbi klub Sisak. Rijetko koji klub zapravo je imao priliku u 2 tjedna 2 put gostovati u suspenzoru, no evo spletom okolnosti to se dogodilo ova 2 tjedna, a prije nego što ponovno čujemo trenera ragbi kluba Sisak, idemo čuti one koji su imali priliku nastupiti u srijedu u Capragu na trgu. Armin Muratović. Armine, dobar dan. Dobar dan. Što si ti izveo večeras, možemo reći danas zapravo, još je dan ovdje u Sisačkom Capragu? Pa izveli smo bacanje lopte u desnu stranu, zabijanje sa desnom stranom pa s lijevom i skram. I onda za kraj pozdrav.
A tu je i Erna Hamzagić, trener je spominjao ženski dio ekipe, pa evo pozdravljamo i nju za početak. Dobar dan. Što su djevojke izvele? Pa isto kao i dječaci, mi smo s njima zajedno izveli počnu dodavanju desnu stranu, zatim zabijanje, skram, na kraju linija. Kako je biti ragbijašica? Pa vrlo lijepo. Ne znam, jednostavno je lijep osjećaj. Zato što znaš da treniraš nešto posebno, nešto što je drugačije od drugih, prema čemu većina ljudi ima predrasude. Mada zaista ragbi nije toliko grub sport kako se opisuje. Što je tebe privuklo ragbi? Pa prvenstveno radoznalost. A nakon tog jednostavno posebno sporta me ostavilo tu da se nastavim baviti. Armine, kako si se ti našao u ragbi? Pa ja sam imao brata koji je trenirao i on je meni pokazivao te pokrete i meni su ti pokreti svidjeli i ja sam tu krenuo trenirati, to mi se svidjelo jako. Mislite li odrastati u ragbi? Da. Da. Mirsa Đerić, čuli smo ga prošli tjedan kao što sam spomenuo, evo idemo ga čuti još jedanput. Što trener misli o ovome što smo vidjeli večeras? Prije svega vrlo malo je vremena da bi mi pokazali raznolikost ragbija. Sam prostor nije adekvatan da mi demonstriramo naš sport tu. Međutim, došli smo tu do Dan sporta, htjeli smo učestvovati u toj priredbi zajedno sa ostalim sportašima, da obilježimo taj Dan sporta i pokazali smo jednostavno par vježbica koliko nam je to uvjeti i dozvoljavali ovdje. Naša su djeca htjela doći na to, htjeli su obilježiti to, pozvani smo i mi smo se na to odazvali. Zahvaljujemo i onima koji smo nas zvali svakako. Htjeli smo pokazati se tu i drugim sportovima koji nemamo priliku da se često jedni drugi gledamo i posjećujemo. Nekako je to u zadnje vrijeme izostalo ta posjeta sportašima, vjerojatno i taj dan, subota ili nedjelja, svi su u takmičarskom dijelu da nemaju vremena i druge posjećivati, ali to je vrlo šteta je, baš je šteta. Da bi svi sportovi trebali poznavati jedni druge, pogotovo u gradu Sisku gdje nas je jako puno sporta i puno sportova zastupljeno. Mali grad gdje u većim gradima toliko sporta nema. To je možda i dobra strana našeg grada da nam to svima omogući da možemo raditi. Stignuli poziv na godinu, hoćete li se opet odazvati? Svakako, u svakom slučaju. I mi već dugo godina to obilježavamo. Danas je to ne posebno, a mi smo uvijek za Dan sporta na svom terenu svi uzrasti od veterana, uprave kluba i najmanje članova taj dan obilježavali na svoj način. Znači malo svak ragbija, poslije druženje uz roštilj, priča, pjesma, ali smo svake godine to ne obilježavali kao klub. Kako ste čuli na početku reportaže, u subotu je održan međunarodni karate turnir Sisak Cup 2013. u sportskoj dvorani Brezovica, na kojem je sudjelovalo 350 natjecatelja iz Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a među njima su bili i karataši, odnosno karatašice karate kluba Sveti Lovro iz Petrinje. Osvojili su 7 medalja, od toga 2 zlatne, 4 srebrne i 1 brončanu. Rezultati su sljedeći: prvo kate, Mirna Đurić, mlađe kadetkinje, prvo mjesto i kadetkinje 3. mjesto, Iva Dužić, juniorke 2. mjesto i seniorke 2. mjesto, te Nika Podić, učenice 4. mjesto. Što se tiče kumita, Lana Sušec, kadetkinje plus 63 kg 4. mjesto, Ana Duča, mlađe učenice do 32 kg 2. mjesto, Ema Kardaš, učenice do 36 kg 4. mjesto, Marko Milošić, učenici do 32 kg 4. mjesto, Tvrtko Šako, mlađi učenici do 28 kg 1. mjesto, te Josip Dumenčić, učenici do 28 kg 4. mjesto. Suspense.